Pa kako se osjećam? Osjećam se ponosno i vjerujte mi, nakon 33 godine još uvijek tužno. Ali evo kao što sam rekao, ovo je dan stvarne pogibije Božana Šmovića, znači 8.11.1992. u akciji Bura. Mi htjeli ili ne htjeli priznati, međutim Božan Šimović je još za života legenda, znači on je bio simbol otpora na ovim prostorima. I znači na dan njegove pogibije, to je 8.11. mi se danas prisjećamo 77 žrtava Drugog svjetskog rata i poraća mjesne zajednice Zvirović i mjesne zajednice Prćavci i 9 poginuli u Domovinskom ratu Župe Studenice kojom pripada i naša mjesna zajednica. U ovo doba godine obilježavamo brojne obljetnice i evo tako smo se i danas ovdje okupili u Zvirovićima kako bismo zajedničkom molitvom i polaganjem vijenaca iskazali poštovanje i zahvalnost prema svim onima koji su svoj život dali za našu slobodu. Ja bih kazala da se samo u ovo doba godine ne trebamo prisjećati njihove žrtve, nego kroz cijelu godinu i evo u svakodnevnim svojim odlukama i djelima neka nam nekako njihova žrtva bude poticaj da donosimo odluke kako bismo gradili zajednicu u kojoj će svaki čovjek se osjećati dostojanstveno, živjeti u miru i slobodi. I naša trajna zadaća je svakako da prenosimo na naraštaje koji dolaze ovu kulturu sjećanja kako bi oni nastavili čuvati. A grad Čapljina će svakako i dalje čuvati kulturu sjećanja na sve one koji su svoje živote ugradili u našu slobodu.